Poštovani gospodine Reiner, potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine Bukarica, poštovani gospodine ministre sa suradnikom, kolegice, kolege, hrvatski narode, drago mi je da ću danas ovdje s ovog mjesta u saboru govoriti o profesorima i učiteljima i njihovom položaju u društvu. Mogao bih reći da sam i sam bio dugo učitelj, 16 godina sam radio u sustavu, 2 godine u osnovnoj školi i 14 godina u gimnaziji. Jako sam volio taj posao i naučio sam cijeniti vrijednost učiteljskog poziva. Uistinu sam davao sve od sebe, radio s odličnim ljudima u osnovnoj školi Srdoči i kao što sam rekao 14 godina u poznatoj Prvoj sušačkoj hrvatskoj gimnaziji u Rijeci, a upoznao sam mnoge druge kolege iz drugih škola. Današnji Zakon o prosvjetnoj inspekciji pred nama trebao bi riješiti jedan dio problema koji muči naše profesore i učitelje, a to je postupanje prosvjetne inspekcije. Kada i kako postupa prosvjetna inspekcija? Temeljem kakvih prijava postupa? Koja su prava podnositelja prijava i kakva su prava prijavljenih prosvjetnih radnika? Na sva ova pitanja današnji zakon trebao bi dati odgovore, ali odgovori su djelomični. S obzirom na ova 2 članka koja se mijenjaju, dopustite mi reći, kao da je i Vladu zahvatio val predizbornog populizma kojeg vladajući vrlo često spominju zaboravljajući da su upravo oni rodonačelnici autentičnog hrvatskog populizma. Tako je nažalost i s ovim Zakonom o prosvjetnoj inspekciji. Htjelo se našim prosvjetnim djelatnicima prodati priču da će po ovom zakonu biti zaštićeni od šikanoznog postupanja utemeljenog na anonimnim prijavama. A prava je istina da se ovim zakonom ništa u bitnome ne mijenja. Propisuje se samo da je prosvjetna inspekcija dužna postupiti potpisanim prijavama, iz čega onda proizlazi da uvijek se može uzeti u obzir i anonimne prijave. Gospodo, jedino što je novo u ovom zakonu je odredba po kojoj prosvjetna inspekcija može odbiti prijave koje se ponavljaju, a o kojima je inspekcija već donijela meritornu odluku. I to je manje-više to. Učitelji, morate znati što se događa. Hrvatska javnosti, morate znati što se događa. U stvari, ništa posebno novo. Mislim da je ministarstvo moglo puno više i puno bolje. Evo s vama ovdje ministre Fuchs, uistinu to mislim, da je moglo se bolje. Fenomen anonimnih prijava ili ja ću reći obijesnog anonimnog prijavljivanja u našem školstvu posljednjih godina je eskalirao i postaje sve prisutan. Puno je razloga za to. Nekad postoje nesuglasice unutar škole. Svi mi koji smo radili u sustavu točno znamo što se događa. Nekad postoji pretjerana, a neutemeljena ambicija roditelja oko školskog uspjeha djeteta. Puno je tu razloga, ali na kraju često u toj paljbi anonimnih prijavitelja stradaju pošteni ljudi, dobri, marljivi, pošteni učitelji. Oni dobiju po glavi. Oni dobiju po glavi. Pritisnuti inspekcijama, prijavama, nerijetko ljudi napuste profesiju koju su posvetili svoj život. Sa mnom u gimnaziji su radili vrhunski profesori, čak mladi znanstvenici. Staneš na žulj krivom čovjeku, hop brate, ono u 2 godine 15 puta inspekcije dolaze u školu. Čovjek kaže, ma šta meni ovo treba, pa s kim se ja ovdje, šta je ovo? Ko njega štiti? Ko štiti naše učitelje? Ko ima taj plašt koji je natkrilio naše učitelje i rekao čuvat ćemo vas zato jer ste nam važni, zato jer ste nam bitni, zato jer nam vrijedite, zato jer bez vas ne može Hrvatska ići naprijed, bez obrazovanja, bez učitelja, bez profesora. Institut anonimnih prijava se od trenutka od kada je uveden baš jako zlorabio.
Ako se iz bilo kojeg razloga pitate kako učitelju zagorčati život, odgovor je vrlo jednostavan, anonimna prijava. Kako učitelju zagorčati život, egzistenciju, sve, anonimna prijava, prijatelju. Anonimna prijava. Ako učitelj slučajno neko krivo pogleda, anonimna prijava. Ako ga se netko poželi riješiti, anonimna prijava. Odjednom učitelj dobiva desetke i desetke anonimnih prijava i čovjek na kraju kaže ma dosta mi je i digne ruke, promijeni branšu ili mijenja školu. Ako učitelj slučajno naleti na roditelja koji ima velike planove za svoje dijete, a koje je ustvari popustilo u školi, eto ga opet u labirintu anonimnih prijava iz kojega je teško pronaći izlaz. I koliko god bio dobar i pošten učitelj, nisi nikad siguran kako će to završiti. I to je realitet, to je istina. Nisi nikad siguran. Uvijek se pitaš hoćeš li ipak uspjeti uvjeriti inspekciju da taj nepotpisani uradak koji te blati, omalovažava, difamira, nerijetko na najgrublji način, na razini klevete, ne odgovara istini. Hoćeš li uspjeti uvjeriti tu inspekciju koja ti dolazi nad glavom? Mnogi su nažalost potpuno neopravdano koristili instituciju anonimne prijave za svoje osobne obračune i tome treba stati na kraj hitno, gospodine ministre, molim vas u ime hrvatskih učitelja. Stanimo tome na kraj više. To je ono što mi moramo riješiti. Prosvjetna inspekcija ne smije nikada, baš nikada i nikome poslužiti kao alat za neki osobni obračun ili za bilo koji na koncu obračun. Kolegice i kolege, molim vas da zaštitimo naše prosvjetne djelatnike, da ih doista zaštitimo od anonimnog šikanoznog postupanja i maltretiranja. Obrazovni sustav kao i svi javni sustav ima svoju hijerarhiju. Prvi stupac za rješavanje svih problema je uvijek razina škole i ravnatelja. To ne smijemo zanemariti. Razina škole i ravnatelja. A ne da se preskaču te stepenice i odmah se ide na ministarstvo, odmah se ide na inspekciju. Mogli ste stoga u zakonu barem pokušati urediti postupanje po anonimnim prijavama kao iznimku, da se po anonimnim prijavama postupa kada postoje i druge informacije o nekom problemu. Ovako će anonimne prijave i dalje biti najčešći alat za šikaniranje profesora i učitelja. Netko konačno tome mora reći dosta. Vi u Vladi i mi ovdje u Hrvatskom saboru pozvani smo da djelujemo i da zajedno otklonimo ovaj problem, a ne da ga zakamufliramo i da još takvu kamuflažu predstavimo hrvatskoj javnosti kao rješenje. To nije rješenje. Učinimo sve što možemo da zaštitimo naše učitelje. Sretni i zadovoljni učitelji u školama zalog su kvalitetnog obrazovanja, a time i perspektive naše djece koja su temelj budućnosti Hrvatske.